Vjerovali ili ne, ali sad već im možete vjerovati jer je prošlo ohoho vremena od kad je Tomislav Tomašević na vlasti. Na zagrebačkim Vrbanima članovi platforme Možemo prema riječima tamošnjih lokalnih vijećnika blokiraju, odnosno stopiraju gradnju prijeko potrebnog doma zdravlja jer pazite sad ovo. Sadašnje idejno rješenje gradnje tog doma zgrade bi moglo imati visoki ugljični otisak. Pogledajte što je ideološki zelena ekipa iz vijeća gradske četvrti Trešnjevka Jug, kojom vlada Možemo, zaključila oko gradnje tog doma te zgrade. Više pažnje treba posvetiti zelenoj infrastrukturi i mogućnostima prilagodbe klimatskim promjenama. U zadatku treba postaviti posebne materijale za izgradnju i oblikovanje s manjim ekološkim otiskom. Dakle, zagrebačkim platformašima iz Možemo je bitniji takozvani ugljični otisak zgrade, od toga da ljudi u tom dijelu grada imaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Na presici je to upozorio SDP-ov Renato Petek, ali i vijećnik tamošnjeg mjesnog odbora Vrbani iz redova te stranke, koji je već, kako kaže, poprilično ogorčen ponašanjem Možemovaca u zadnjih godinu dana. Dakle, rekli su da je projekt nedovoljno ekološki osviješten, da odaje jedan nedovoljni ekološki otisak, da se materijali koji su zamišljeni trebaju promijeniti za izgradnju kako bi se poštivale zapravo neki naputci održivog razvoja i utjecaja na klimatske promjene. I kad čujete da bi ugljični otisak ove zgrade koje bi se trebala graditi nešto što je spona pri gradnju toga, a zauzvrat bi građan dobili puno toga koje je dom zdravlja, kako se sjećate kao nekog tko je tu kontaktu stalno sa stanovnicima u nas? Pa vrlo onako loše i ne baš dobro, jer nemam načina i ne znam kako bih objasnio da je bitni klimatski otisak od zaštite zdravlja ljudi. Zbog ovakvih i drugih stvari je i došlo do nedavnih trzavica na relaciji već sada izbačenog Viktora Gotovca i Tomaševića, koji je poprilično nervozan u zadnje vrijeme, žestoko ofarban zelenim globalističkim ideologijama. Dakle, SDP sada kreće u pregovore, formiran je tim i postavljeni su prioriteti. Svaki ogranak SDP-a na području grada postavio je prioritete i mi smo upravo ovaj projekt postavili kao prvi prioritet za koji bi se trebalo zalagati, upravo zbog toga što se nažalost on više ne nalazi na toj listi dovoljno visoko, a smatramo da je izuzetno važan za kvart. SDP treba pronaći način kako u sporazumu, ako se on postigne, koristiti ga kao kvalitetan alat da se postignu ciljevi rješavanja problema gradskih, nagomilanih, brojnih, od infrastrukturnih, prometnih i svih ostalih. Petek smatra da SDP gubi i identitet i birače zbog Tomaševića i Možemo, te da cijela priča ide u krivom smjeru. Zato je najavio i mogućnost da se kandidira za šefa zagrebačkog SDP-a, čiji je vršitelj dužnosti sada Branko Kolarić, SDP-ov epidemiolog i šef Andrije Štampara, poznat po žestokom zagovaranju korona mjera i cijepljenja protiv korone. Da, razmišljam o tome. Kada budu izbori, imam pravo, kao i svaki član, kandidirati se, jer smatram da SDP u proteklom periodu nije radio dovoljno kvalitetno, dok za vrijeme Viktora Gotovca je imalo, dakle, nada i pomaka da će se krenuti upravo u smjeru da SDP ne nestane. Da se izbori za to da vraća povjerenje građana, da ima inicijative, da ima rješenja, da pronađe svoj prostor u političkom životu grada Zagreba i da zapravo postigne rast i vrati se na one rezultate koje je nekada imao. U tom smjeru, to mi je motiv i na poziv raznih članova, razmislit ću definitivno kada dođe do tih izbora kandidirati se i upravo ići sa takvom porukom i prema članovima SDP-a.